Dobar dan svima želim. Noka Palištar iz kraja na YouTube, na Facebook, na Instagram, na TikTok. Ako možete lajka, preplatiti, bilo bi mi drago. Ako možete nešto novaca donirati, da pomognemo za Božić ljudima. Bit je tome, priča se radi o Markov trg. na trg Bana Jelačića. U subotu na trg Bana Jelačića dolazi cijela Hrvatska u subotu u 3 sat. Pozivam sve iz Zagreba ljude, mlade, ne mogu sad, neću nagovarati, stari ljudi, većinu zovem mlade sad, da pomognemo starim ljudima, da stanemo, da živimo slobodno, bez maske, da živimo bez onaj papir, da morate COVID, onaj papir, da imate, kako se to zove već, da ste bili na pregled, da li imate ili nemate, ne smijem to govoriti, da mi ne briši video. Znači, trebate da svaki dan 100 kuna ako niste dobili u ruku, znači morate svaki dan da 60 kuna, svaki dva dana morate da 60 kuna da bi mogli se kretati, znači za to se borimo i pozivamo sve da živimo slobodno, demokratsku slobodu zemlju, da živimo, da imamo svako svoje prava kako ko hoće, zato eto, pozivam vas na trg Bana Jelačića u Zagrebu u subotu u 3. Svi da dođete, ko može, znači sve mlade zovem, i ženski rod i muški, znači zovem da dođeju na trg Bana Jelačića u 3 sata u subotu, ja ću još prije, ali eto, znači u 3 počinje sve, znači zovem što veći broj, popričajte sa društvom, ako možete ovaj video podijelite, ili pričajte malo sa društvom, širite priču da se dođemo svi u subotu na Markov trg. Eto, pozdrav i želim od srca i sve najbolje želim, ako možete lajkat, pozdrav svima.